Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima. I ove godine Brodsko-posavska županija u proračunu je osigurala sredstva za programe i projekte braniteljskih, umirovljeničkih i udruga iz područja zdravstva i socijalne skrbi. Na natječaj kojim je bilo predviđeno 556 tisuća kuna za ovu namjenu javile su se 23 udruge, a svi koji su se javili sredstva su i dobili. Čak dva projekta financirat će se i udruzi slijepih Brodsko-posavske županije. Javile su se 23 udruge iz područja branitelja, iz područja zdravstva i socijalne skrbi. Sve udruge koje su se prijavile, bilo ih ukupno 23, imali su svoje zahtjeve, uredno dokumentirane, dokumentacija je sva bila u redu, povjerenstvo je sve to pregledalo i na naše zadovoljstvo mi smo imali dovoljno novca da isfinanciramo sve njihove programe. Jedan projekt na koji smo se javili pokriva aktivnost, to jest financiranje osnovne djelatnosti udruge, a to što su režijski i materijalni troškovi i plaća zaposlenog, udio u plaći zaposlenog, zaposlene na djelatnice. I tu smo ove godine osigurali 15.600 kuna. Projekt Oaza, osnažene, aktivne, zaposlene, ambiciozne, provodi se na području Laga Slavonska ravnica, a cilj mu je zaposlenje nezaposlenih žena, pripadnica ranjivih skupina, te pružanje potpore i podrške starijim i osobama u nepovoljnom položaju. Projekt je u potpunosti financiran iz Europskog socijalnog fonda, a sastavni dio programa je i edukacija, kako bi zaposlene žene i nakon provedbe projekta stekle određene kompetencije. Sama edukacija predviđa educiranje 40 žena iz ciljane skupine na tržištu rada u trajanju od 3 mjeseca. Edukacija za računalnog operatera. Zašto računalni operater? Iz razloga što smatramo da je informatička pismenost jedan vrlo bitan segment kako u životu, tako i nekom budućem zapošljavanju i smatramo da će im da će to povećati njihovu konkurentnost na tržištu rada. A treću godinu za redom tijekom ljetnih mjeseci u Pakracu se održava manifestacija Kulturno ljeto. Programi su počeli prije tjedan dana i najmlađima ponudili brojne sadržaje kojima mogu obogatiti duge ljetne dane. Sve to ideja je djelatnika Muzeja grada Pakraca i gradske knjižnice, koju podržava i sam grad Pakrac te Ministarstvo kulture. U sklopu manifestacije jučer je održana i potraga za blagom. Potraga za blagom je u stvari bila namijenjena djeci različitih uzrasta. Ono što smo htjeli kroz tu potragu za blagom je djeci približiti pakračku baštinu i najvažnije kulturno-povijesne spomenike koji danas, nekih koje ima, a čak i oni koje više nema. Uglavnom, djeci smo ostavljali različite tragove i zagonetke koje su onda oni iščitavali i dobivali informacije najbitnije o tim našim kulturno-povijesnim spomenicima i nadamo se iskreno da su se usput i zabavili, ali i da su nešto u svemu tome naučili. Na krilima pobjede nad Marsonijom i prolaskom u finale županijskog nogometnog kupa u Novogradiškoj Slogi nastavljaju paralelno i sa pripremama za novo prvenstvo u trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Istok. U odnosu na prošlu sezonu, momčad trenera Pavišića oslabljena je za nekoliko jakih igrača koji su napustili novogradiški sastav, no time je stvoren prostor za mlade igrače iz juniorskog sastava koji će uz iskustvo starijih suigrača pokušati ostvariti što bolji rezultat u novom prvenstvu koje počinje za 3 tjedna. Imali smo 5 težih treninga, znači mi se spremamo za prvenstvo. Nismo se spremali za ovu utakmicu toliko, više se spremamo za prvenstvo. Izgubili smo sad jednog igrača koji bi među najboljima, Mihića. To nam skraćuje klub, međutim, evo, ja ne gledam okolo, mi imamo te juniore koje ja ubacujem u vatru. Nek se snalaze, nek igraju, nek dobijaju šansu i jednog dana će postati igrači. Hoće to biti treća, četvrta liga, uglavnom da oni napreduju, da stvorimo jedan klub koji će biti malo na duže staze.
Do kraja dana očekuje nas sunčano te i dalje vruće vrijeme. Vjetar slab. Najviša dnevna temperatura kretaće se između 31 i 34 Celzijeva stupnja. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep vam pozdrav.